Dječji glasovi, aplauzi, pjesme i stihovi o domovini obilježili su bogat kulturno-umjetnički program u osnovnoj školi Maksim Gorki. Učenici su pokazali koliko razumiju značaj 21. maja, šaljući poruke ljubavi prema domovini i poštovanje prema crnogorskoj tradiciji. Šta za vas znači 20 godina obilježavanja nezavisnosti? Praznik, veliki, srećni, život u sreći, sa malom djecom da bude još srećniji, na njima sve ostaje i mi dajemo naravno doprinos kroz naše aktivnosti. Oni će naučiti da cijene, da poštuju, da vrijedi i da se rad isplati. Evo, vidjeli ste srećna lica i naša i njihova, a naša su srećnija zbog njih. A bez čojstva i junaštva nema pravog čovjeka. Najviše mi se svidjelo da smo da smo svi učestvovali i da smo bili dobri u tome i to što smo pripremili priredbu za Dan nezavisnosti. Ako ja volim i svoj rođendan, voljet ću i praznik države. Baš mi se dopalo kako smo svi učestvovali i kako smo izgledali tako. I koji ti se proslave najviše svidio? Najviše mi se dopala ritmika, jer smo bile tu sve moje drugarice i plesale smo zajedno. Bravo. Svečanost je završena uz poruku najmlađih da se ljubav prema domovini uči od malih nogu i nosi kroz cijeli život.